Da se prostor bivše vojarne Taborec u Samoboru zaista revitalizira, dokazuju brojni projekti. Nakon radova na izgradnji centra za mlade, otvoreni su i radovi na novom objektu namijenjenom Samoborskoj javnoj vatrogasnoj postrojbi, koja već desetljećima čeka na adekvatan prostor te lakši pristup prometnicama. Sadašnji prostor je smješten u neposrednoj blizini Samoborskog trga Kralja Tomislava. Nekoliko ulica dalje, pošto su u samoj jezgri, staroj jezgri grada Samobora sve ulice uske i jednosmjerne, tamo su i semafori, tamo vam je onaj dugotrajni semafor koji traje 2 minute, gdje je Obrtnička ulica pretvorena u dvosmjernu, ali u semafore, pa morate čekati 2 minute da se upali zeleno svjetlo. Uska je ulica, opasno je, kad izlazite intervenciju nemate vremena čekati na semaforu, tako da je to jedan veliki problem. Drugi problem je što se nalazi u neposrednoj blizini osnovne škole Samobor. Financijska vrijednost projekta iznosi gotovo 3 milijuna kuna, a planirana je kompletna adaptacija srednjeg hangara. Završetak radova očekuje se već za nekoliko mjeseci. Ja se nadam do kraja godine da će biti završeno, a sad to ovisi naravno i vremenskim prilikama i masu drugih stvari, no kako je zgrada postojeća, odnosno pod krovom, mislim da tu niti vremenski, eventualno loši vremenski uvjeti ne bi trebali imati ulogu i nadam se da će biti sve gotovo u roku. U novom prostoru svih 24 člana javne vatrogasne postrojbe imaće i vatrogasni operativni centar, prostor za skladištenje opreme, što će uvelike olakšati i onako zahtjevan i odgovoran posao, kao i omogućiti daljnji razvoj ove djelatnosti na području grada. Ovdje ćemo imati više prostora i upravo taj vatrogasni operativni centar će biti moderno opremljen sa opremom za snimanje razgovora, navođenje vozila, kartama. Garažni dio ima negdje oko 350 kvadrata, polivalentni prostor negdje oko 150. U radu vatrogasaca najbitniji je čimbenik brza reakcija. Budući da je prostor vojarne Taborec izvrsno smješten, ova javna postrojba željno iščekuje preseljenje. Prema standardima vatrogasnim i zaštite od požara, znači vatrogasna postrojba mora biti smještena na takvom mjestu da u slučaju potresa ili velikih elementarnih nepogoda joj bude osiguran što brži izlazak na mjesto intervencije. Upravo ova lokacija to omogućuje. Tijekom protekle godine vatrogasna postrojba Samobor imala je gotovo 240 intervencija, što je ujedno i najveći broj intervencija na području Zagrebačke županije. Prometovanje u zagrebačkom naselju Vrapče konačno je olakšano. Nakon nešto manje od 2 mjeseca, okončani su radovi na križanjima Ilice, Aleje Bolonje i Ulice Majke Terezije, te Bolničke ulice, Vrapčanske aleje i Ulice Majke Terezije. Završili smo u roku, vrijednost investicije je bila 10,5 milijuna kuna, napravili su 3 raskrižja, znači raskrižje na Ilici, Vrapčanska i ovaj terminal sa 4 perona i 25 parkirališnih mjesta, odnosno sad ove skretanje sa Ilice Majke Tereze omogućuje ljudima da ne rade više dodatnu kilometražu, odnosno da kruže, tako da mogu direktno prema gradu ići. Evo. Rekonstrukcija raskrižja od iznimnog je značaja za stanovnike Vrapča, koji se godinama suočavaju s porastom broja vozila u naselju, ali i sve prometnijom Ilicom, odnosno Alejom Bolonje. Naš je veliki problem je promet u mirovanju, ali jednako tako i promet u kretanju. Znači ovo se prvenstveno dakle govori o prometu u kretanju. Ono što sam rekao, dakle Risovo naselje, to je naselje koje ima nekoliko tisuća stanovnika, jednako toliko i automobila i svi oni su išli na Vrapče na izlaz što se tiče Ilice i sada će sa ovom izgradnjom dakle izlaza u Majke Terezije, barem će se malo rasteretiti onaj semafor. Potreba za ovim je već zapravo dugi niz godina, ne samo za Vrapče centar, već kompletno za gradsku četvrt i kompletno za zapadni dio. Dakle, svi Zagorje i sve što dolazi u Zagreb prolazi našom Bolonjom i ovdje se slijeva na naše semafore. Dakle, nešto zahvaljujući gradonačelniku i gradu Zagrebu, uspjeli smo konačno to riješiti, je li će to biti konačno rješenje, vidjet ćemo u buduće, ali za sada je to veliki pomak od onog što smo imali do sada. U obilasku dovršenih radova uočene su i neke nepravilnosti, koje će, kako je prvi čovjek Hrvatske metropole obećao, biti otklonjene u najkraćem mogućem roku. Problem se javio, vidim, projektant je fulo oko spuštanja rubnika za osobe sa invaliditetom, ali to će napraviti u toku sutrašnjeg dana, danas i sutra i u srijedu ćemo to još jednom čekirati i prekontrolirati. Ostalo je sve ok. Osim uređenja raskrižja, ove godine u gradskoj četvrti Podsused Vrapče u planu je još jedna investicija koja će dodatno povećati kvalitetu života građanima. Uređenje parkirališta Doma zdravlja Vrapče centar.
Nakon sanacije kolnika koji je građanima predstavljao veliku prometnu poteškoću zbog derutnih slivnika i poklopaca šahtova, otvorena je rekonstruirana ulica Medveščak u dužini od 1 km. Radovi su trajali nešto manje od 1 dan, tijekom kojih je potrošeno više od 1400 tona asfalta. Isfrezali smo to u 10 cm, složili nosivi i habajući sloj. Posebni problem su predstavljale poklopci šahti ili slivnici koji su dugogodišnjim upotrebom bili toliko propali da smo morali 10 novi poklopaca šahti i 50 ovih starih slivnika podigli. Utrošili smo negdje 700 plus 700 tona asfalta, negdje oko 1400 tona. Radove smo izveli od ponedjeljka, to je 20. do jučer 24. Od danas je puštanje u promet. A radovi su koštali negdje oko 1.400.000 kuna. U društvu suradnika rekonstruiranu cestu ukupne površine oko 7.000 metara kvadratnih od Vrančićeve do Degenove ulice otvorio je zagrebački gradonačelnik, ističući kako je poboljšanje kvalitete prometnica nužna potreba građana. Ja ću samo reći da kod nas u Zagrebu najbolji način slavljenja Dana državnosti je da puštamo projekte u funkciju. A to znači najbolji poklon za ljude ovdje na ulici Medveščak je da smo popravili tu cestu da ljudi više ne lome gibnjeve. Na ovom dijelu prometnice nedavno je saniran i nogostup. Nakon otvorenja ceste građane Zagrebačke četvrti Medveščak očekuje realizacija mnogobrojnih projekata. Ja se zahvaljujem gradonačelniku grada Zagreba na realiziranom asfaltiranju ulice Medveščak. Ujedno se zahvaljujem znači na asfaltiranju nogostupa što je bilo nedavno i prošle godine je sanirana ulica Nike Graškovića. Znači to su velike akcije koje su odrađene od strane grada Zagreba. U planu je među Glogovac, evo park Glogovac je već u drugoj fazi realizacije. Naredna faza nam je uređenje ovih znači parkirnih mjesta od Gubče Zvijezde do Medveščaka i znači imamo nekoliko stuba i park, znači Medveščak 2 ispred male scene isto u planu u naredno vrijeme. Sanirana kolnička konstrukcija proteže se od Gupčeve zvijezde do Grškovićeve ulice. U Kutini je za vikend sve bilo u znaku Petrova, točnije manifestacije Petrovo slavlje Kutinsko. Riječ je o manifestaciji koja se posljednjih 10 godina profilirala kao jedna od najznačajnijih kutinskih manifestacija. Njom zapravo obilježavamo obrtništvo u Kutini, gdje su nekada još davnih dana naši obrtnici izlagali svoje proizvode i pokazivali čime se oni to bave. Mi smo nekako nastavili na tom tragu u nešto modernijem štihu, ali i dalje okupljamo velik broj tih obrtnika, malih kojima je sve teže naravno u današnje vrijeme, ali želimo pokazati da ih još ima i čime se to točno bave. Kutina je bila nekada vrlo važno trgovačko središte Moslavine i mislim da je vraćanje ove tradicije jedan od načina kako Kutini vratiti jedan mentalitet trgovišta, odnosno mjesta koje okuplja. I ovo je dobra manifestacija koja zaista ističe prije svega one koji su obrtnici, koji svojim rukama stvaraju neku novu vrijednost. I s te strane se zaista isplati doći na Kutinsko Petrovo. I dok se prvih godina manifestacije prije 10 godina ona održavala u parku, unazad nekoliko godina sva događanja vezana uz Petrovo preseljena su na novi gradski trg. I ove godine manifestacija je obilovala događanjima. Imamo stvarno širok spektar obrtnika, rukotvorina i razno raznih udruga koji se ovdje prezentiraju i prodaju svoje proizvode. Može se stvarno naći svašta od OPG-ovaca do rukotvorina, do prehrambenih proizvoda, suvenira, stvarno je širok spektar. Imamo 40 izlagača, zapravo smo zadovoljni tim odazivom i brojem. Mogu reći da je dosadašnjih godina bilo i više, čak i oko 60. Osim trgovanja, Kutinsko Petrovo ponudilo je i niz zanimljivih radionica. Među njima je bila i radionica vokalne skupine Rusalke. Već peti puta vokalna skupina Rusalke predvodi plesnu manifestaciju pod nazivom Plešite s nama. Mi pozovemo kudove tako da oni su iskusni plesači i njima je lakše savladati plesne korake. Ali želja je da se uključe i ostali posjetitelji. Na Petrovu slavlju Kutinskom tradicionalno lovačke udruge građane časte gulašom. Tako je bilo i ove godine kada su gulaš kuhali članovi lovačke udruge Jelen iz Ciglenice. Ove godine kuhamo samo mi i od ove godine će ići na način da će svake godine druga udruga sa područja Kutine kuhati lovački gulaš za građane naše. Negdje se kuha preko 60 litara, to vam je 120-130 porcija. Mi smo se pripremili do 150, vidjet ćemo
kakva bude potražnja. Sve u svemu, Petrovo slavlje Kutinsko i ove je godine ponudilo mnoštvo programa za posjetitelje koji su na brojnim štandovima mogli ponešto i kupiti za uspomenu s Kutinskog Petrova. Već 7. godinu za redom zajednica udruga u kulturi u suradnji s brojnim udrugama i institucijama organizira Bjelovarsko kulturno ljeto. Iz godine u godinu tako se svima onima koji vruće ljetne dane provode na gradskom asfaltu nudi mogućnost zabave uz primjerice kulturno-umjetnička društva, filmove i književne večeri. Vrlo smo ponosni jer nismo ostali samo na programu koji smo započeli 2010. godine, nego na svu sreću taj se program znatno proširio. Program je šarolik, a do kraja ljeta posjetitelji će moći uživati u brojnim događanjima. U lipnju ćemo imati do kraja lipnja 13 događanja, u srpnju 49 događanja, a u kolovozu 30 događanja, 30 programa. Ukupno 92 programa tijekom lipnja, srpnja i kolovoza ove godine u Bjelovarskom kulturnom ljetu. Od brojnih sadržaja ipak treba izdvojiti one najzanimljivije. Tu će biti 8. srpnja koncert Bjelovarskog bras ansambla, zatim 14.8. recimo je izdvajam samo neke od onako kvalitetnih programa, to mogu reći da će biti 14.8. već tradicionalno Horkut Golub ima Marijanske pučke napjeve u katedrali, to je znači u oči Velike Gospe. Bogat program namijenjen je svima i koncipiran je tako da se svidi najmlađima, ali i najstarijima. Išli smo na brojne raznovrsne programe, to je prva stvar, i drugo, za sve generacije Bjelovarčana, od djece koja su prohodala do umirovljeničke populacije koja može iz svojih stanova i kuća doći u grad, u muzej, na paviljon, u atri ili druga mjesta gdje održavamo ova zbivanja. Dakle, brojni, raznovrsni sadržaji za sve generacije i uzrasne kategorije Bjelovarčanki i Bjelovarčana. Sam cilj manifestacije, kako kaže gradonačelnik Korušec, nije samo privući brojne posjetitelje. Da, kako da se veselimo svim gostima koji će doći, velikom broju posjetitelja, ali to ne robujemo tome i to nije naš cilj. Naš cilj je da oni koji ostaju u Bjelovaru, a da dođu na ove manifestacije, da im bude interesantno, zabavno i da imaju jedan lijepi osjećaj vremena tijekom ljeta u gradu Bjelovaru koje će provesti. Dodemo na kraju i to da službeno Bjelovarsko ljeto počinje u petak 1. srpnja koncertom Horkuda Golub, Češke obeci i Kuda Bjelovar. U Zaprešiću održana međunarodna smotra puvačkih orkestara pod nazivom 7. memorijal Stjepana Obrubića. Dobra i duga je povijest puvačkog orkestra u Zaprešiću. Danas je pod nazivom Puvački orkestar Zapreš djeluje naše društvo na koje smo zaista ponosni. A evo već ovdje, već 7. put je zaista tradicionalno jedan odličan memorijalni koncert vezan za našeg istaknutog dirigenta koji je upravo ovdje u Zaprešiću radio, obitavao i živio, a sve se to uklopilo u ovo ljeto u Zaprešiću u sklop manifestacija za sve generacije, od onih najmlađih do onih najstarijih. Ovim koncertom su završene ljetne manifestacije u Zaprešiću. Koristim priliku da svim onima koji su učestvovali zahvalim napose danas puvačkim orkestrima iz različitih dijelova Hrvatske, a i Slovenije. Puvački orkestri Zaprešića i Zaboka su u veoma prijateljskim odnosima te se rado odazivaju na ovakva događanja. Drago nam je što se već po drugi, treći puta odazivamo memorijalu Obrubić. Uvijek nam je drago, pošto je Puvački orkestar Zaprešić zapravo naš prijateljski orkestar. Mi smo pripremili više u revijalnom tonu repertoar, znači svirat ćemo Latin Gold, Jabuke i trešnje i jednu domaću zagorsku Suze za zagorske brege. Iz Vrbovca je stigla limena glazba i mažoretkinje Vrbovic koja do sada nije nastupala na ovom memorijalu. Imamo oko 50 nastupa godišnje, tako da smo često na smotrama, ali evo, ovo nam je sad prva godina kako smo tu u Zaprešiću. Naša limena glazba svoje početke vodi još 1920. godine, kada se okupio neki mali sastav koji se s vremenom proširivao da bi eto opstao do danas.
Stjepan Nobrubić je bio kapelnik koji je sredinom prošlog stoljeća osnovao limenu glazbu Zaprešić. Zaprešić onda još nije bio grad, on je bio komuna, općina, svega nekoliko tisuća stanovnika. Međutim, uvijek se tu gajila glazba, pogotovo limena glazba. To su naravno bili amateri koje je kapelnik Obrubić okupio i osnovao je, znači, tu limenu glazbu koja je pomognuta dobrovoljnim vatrogasnim društvom, počela funkcionirati kao neizostavni element na svim zabavama, pa i tužnim događanjima, ali uglavnom oni su bili jedan centar iz kojega se širila jedna glazbena kultura u Zaprešiću. Na memorijalu su uz domaćine još nastupili puhački orkestar iz Goričana u Međimurju te Loča u Sloveniji. Izvodile su se razne melodije od marševa kao standarda limene glazbe pa preko zagorskih popevki do raznih melodija lakih nota. Kako bi se građani prisjetili univerzijade, sportskog natjecanja studenata iz cijelog svijeta koje je potaknulo razvoj Zagreba, u auli gradske uprave otvorena je izložba predmeta vezanih uz univerzijadu 1987. godine. Izložba Zagi ususret Hrkiju organizirana je uoči skorašnjih europskih sveučilišnih igara. Ovo je krasno podsjećanje na 87. Vidimo puno memorabilije, puno tih materijalnih ostataka iz 87. što nas na neki način vraća u tih 30 godina unazad i lijepo se sjetiti tih vremena. I ono što osim ove memorabilije nas jako podsjeća na 87. je zapravo ona prava materijalna ostavština što je 87. učinila za grad Zagreb i zapravo zagrebačku okolicu. I to je lijepa poveznica, lijepa preporuka za ovu našu novu univerzijadu koja je to par dana do početka i nadamo se da će ona imati barem jedan dio odjeka koliko je univerzijada 87. imala za Zagreb i okolicu. Šalice, tanjuri, plakete, bedževi i plišane igračke Zagija samo su dio kolekcije memorabilija iz vremena univerzijade. Možda najbolje da naše sugrađane pozovemo da zaista vide te stvari, da se podsjete možda na svoju mladost ili djetinjstvo ili na one mlađe koji nisu tada bili rođeni 87. da vide šta je to bilo 87. Zagreb, kako je Zagreb eksplodirao 87. ili u pripremama za 87. i šta je ta 87. značila za nas, jer gro toga što mi danas koristimo u Zagrebu nastalo je upravo za 87. počeši recimo Trga Bana Jelačića pa do poznatog Jaruna, Doma sportova ili cijelog niza drugih objekata koji su u funkciji građana danas. U sklopu priprema za europske sveučilišne igre, grad Zagreb obnovio je studentski dom Cvjetno naselje i studentski dom Stjepan Radić, koji su izgrađeni 1987. godine za univerzijadu. Još uvijek objekti koji su tada napravljeni, koje mi rekonstruiramo, osvježavamo, umivamo, će biti okosnica objekata u kojima će se održati europske učilišne igre. Zajedno sa logistikom između 5 i 6 tisuća ljudi, što sportaša, što ljudi koji će učestvovati u organizaciji europskih učilišnih igara. U tom intervalu od 12. do 25. srpnja mi ćemo podariti, otvorit ćemo Branimirovu cestu i fontane, eto, naš prinos europskim učilišnim igrama. Do najvećeg sportskog događaja u Zagrebu od hrvatske samostalnosti, europskih sveučilišnih igara, ostalo je nešto više od 2 tjedna. A kako tvrde organizatori, sve je spremno za više od 6000 studenata. Svečana ceremonija otvaranja igara zakazana je za 13. srpnja u 21 sat na Zagrebačkom atletskom stadionu Mladost. A svi građani pozvani su da posjete besplatna događanja i podignu ulaznice na blagajni Centra Mladost ili Uredu europskih sveučilišnih igara na Trgu Dražena Petrovića.